vama. Danas je u Vrlici održan 20. memorijal Stipe Erceg, ulična utrka i tradicionalni duatlon. Pa ćemo pogledati u sljedećih nekoliko minuta kako je to izgledalo. Na početku su održane uvijek živahne utrke za one najmlađe. Evo i 2019. 20. ulična utrka, memorijal Stipe Ercega i Kup Hrvatske u duatlonu povodom Rožarice dana grada. Krenuli smo sa trkom osnovnih škola i vrtića i to je sve uvertira za start u 12 sati ulične utrke, a nakon toga u 13 sati krećemo sa duatlonom Kup Hrvatske. Pa ovo je 20. Ja mislim po redu 20. natjecanje, a meni je 10. put. I mislim da će trka biti dobra. Kiše neće biti, prognoza je dobra. Evo, recite zašto ste došli na ovu utrku i šta očekujete? Pa evo, mi je prva ulična u Vrlici, do sad sam bio na duatlonu, sad sam zbog ovoga famoznog prsta ne mogu voziti biciklu i sad sam krenuo na uličnu trku. Ništa ne očekujem, očekujem samo da budem živ i zdrav u cilju. Inženjer Pavel Ligutić, zadužen za obradu rezultata na ovoj utrci. Pa recite nam malo pobliže o ovoj utrci, koliko dugo ovdje već dolazite i tako da. Pa ovdje dolazim cca 10 godina i voda je iste kvalitete kao i prve godine. Znači, što ono što sam primijetio, da se voda uopće nije pokvarila. Voda je jednako kvalitetna kao i prve godine. Uzmite Cetinu, Cetina je izvor života. Znači, bez Cetine se ne može živjeti. I učinimo sve da se zaštitimo Cetinu i da Cetina bude izvor našeg života. Ja, od kad pijem Cetinu, smršavio sam 30 kg. Točno u podne startala je tradicionalna ulična utrka na stazi duge 5600 metara. Već u prvom krugu izdvojili su se favoriti Nikolina Šustić-Stanković i Marino Jukić. Naravno i svi ostali uključeni u utrku su se borili u skladu sa svojim mogućnostima. U uličnoj utrci pobjedio je Marino Jukić s vremenom 20 minuta i 1 sekundu. U ženskoj konkurenciji najbrža je bila Nikolina Šustić-Stanković s vremenom 20.15. Kako je sve prošlo nakon Dohe, kakvi su sad malo dojmovi ovdje u našem
našem kraju? Pa dobro, lijepo je doći među moj svit. Pa dobro, trka je kratka za mene, ali čini mi se da sam sad okej, da mi se vratila snaga, zadovoljna sam. Evo sa nama je Nikolina Šustić-Stanković na uličnoj utrci u Vrlici. Ovo je prava prigoda da je malo pitamo kako je bilo u Dohi. Znamo da nije baš zadovoljno kako je bilo, ali evo iz prve ruke par rečenica, molim te neki reci. Pa eto, nisam imala sreće u Dohi. Ja sam rekla poslije, valjda je tako trebalo biti, ako mi je bilo baš stvarno žao i bila sam i razočarana i tužna, nisam zapravo mogla vjerovati da se to meni događa. Eto, prvi dan kad sam došla je krenula s tim nekim problemima, na kraju ispada da sam se otrovala. Provela sam 2 dana u bolnici, tako da nije bio baš najljepši san, ali nadam se da će se jedan put vratiti, valjda nešto bolje u budućnosti. Kako se sad osjećaš? Pa dobro, mislim da sam se vratila u normalu, eto, trčala sam ovu uličnu trku od 5 i nešto kilometara i čini mi se da mi se vratila snaga, zadovoljna sam. Reci, kakvi su ti planovi sad u bližoj dalje budućnosti? Pa meni inače jesen puna trka, pogotovo maratona, najviše po Italiji, tu znam za redat ono po 7, 8, 9 maratona sad u ovom jesenskom periodu. Pa mislim, volila bi da opet to ponovim i ove godine, vidit ću možda već sljedeći tjedan na prvenstvu Hrvatske na maratonu u Zagrebu. Vidit ću kako ću se osjećat, pa onda planirat za dalje. I još samo 2020. je upravo pred nama. Je, Tokio. Naravno da bi bilo lijepo da se uspijem kvalificirati za Tokio i to mi je, ajmo reći, san sad. Tu su nekoliko uvjeta koji će igrati ulogu za ući među 80 najboljih koji će primati Tokio sad. Ja ću dati sve od sebe, pa šta bude. Vrlička utrci, reci mi par dojmova o svemu. Pa, utrka je dobro prošla, imam još jednu utrku duatlona, sada poslije ove u 1 sat, imam još 20 minuta do drugog starta, tako da sam nastojao ovu utrku što lakšim tempom pobijediti, koliko je to bilo moguće, mada nakupilo se dosta utrka, pa nadam se postolju i na duatlonu kasnije. Na ovoj utrci bila sam već 1 put i veselim se. Odmah nakon ulične utrke počele su pripreme za duatlon. Zona se počela puniti. Natjecatelji su pripremali svoje bicikle i pripremali se za sprint duatlon. Bilo je predviđeno trčanje 5 krugova, zatim 20 km. Bicikle i nakon toga 2 kruga, znači prvo je trčanje nešto više od 5 km, a drugo trčanje malo više od 2 km ulicama Vrlike. Ja sam Dina Kujiš iz TK Jaruna i ovo je 2. godina da sam u Vrlici i želim svima dobru trku. Nakon prozivke glavnog suca utrke Mladena Lukovića, točno u podne startala je utrka, točnije startali su muškarci, a točno minutu poslije u utrku su krenule i žene. Pa ja treniram od 4. godine i treniram već 8-9 godina. Ja isto tako od 4. i isto tako 8-9 godina. Odmah već u prvom krugu izdvojili su se favoriti utrke Dalibor Vujević u muškoj i Nataša Šustić u ženskoj konkurenciji.
odmah za njima na svoj bicikl skače neuništivi Marinko Cejić. Nakon trčanja po Vrličkim ulicama, duatlonce je očekivalo 20 km prekrasne staze Vrličkog polja u neposrednoj blizini Peručkog jezera. Sa biciklističke staze prvi su se vratili kadeti koji su nastupali u super sprint duatlonu. Šta vi kažete na ovo? Odlično! Pobjednik duatlona u muškoj konkurenciji, Dalibor Vujević. 70. Odgovor mi dala, kako je bilo, kako se osjećamo. Staza? Sve je super kad ste prvi. Evo dok je malo ovaj puls, bilo je lijepo, starost. Prije dva tjedna Vela Luka trail, pa u subotu državno duatlo na Jarunu, pa u četvrtak B2B, evo danas ovdje. A ko bi mogao ne doći? Super je utrka, brda taman koliko treba. Evo sunce je malo izašlo, tako da bila je ljepša utrka, nije bilo prevruće. Svakako preporučam svima. Kod žena prvo mjesto je osvojila Nataša Šustić. Nato sada na postolju duatlona. Nato, možemo kratku izjavu, osjećaj i kako je bilo i ostalo? Može, bilo je dobro. Došla sam skoro odustala, pa mi je lanac. Eto ga. Poratku, tako da imala sam tehničkih problema. Cijela sam se snervala. Odlično, bitno da si sve završila i da je sve uspješno. Ti i sestra na postolju, očekivano. Pa dobro, ne može se u duatlonu nikad očekivati, uvijek se može dogoditi neka glupost na bicikli. A što se tiče ulične utrke, nikad je vjerojatno očekivano. Nakon obrade rezultata, obavljeno je proglašenje pobjednika po kategorijama i apsolutno i cijeli događaj je priveden kraju na opće zadovoljstvo svih prisutnih. To bi bilo to. Bilo je zaista jako dobro u Vrlici i vidimo se nekom sljedećom prigodom na nekoj sljedećoj utrci. Pozdrav svima.